Što hoćeš da ti učinim? Da progledam, gospodine. Da progledam, gospodine. Emisija o čvrstoj vjeri umjesto ateizma, nadi umjesto besmisla života, hrabrosti umjesto straha, ljubavi umjesto ideologija, slobode umjesto ovisnosti, sebedarja umjesto sebičnosti. Dakle, kako se vratiti na pravi put? Uređuje i vodi Krešimir Stjepan Pećar. Poštovani dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, dobro vam večer, hvala Isus i Marija. Kao što ste čuli u uvodnoj najavnoj špici, u ovoj emisiji govorimo o dobroti, o radosti, o ljubavi, o ljepoti, o svim onim dobrim ljudskim stvarima i stranama o kojima se obično ne može čuti u našem javnom medijskom prostoru. Pa tako i ovaj naš radio, Radio Marija Bosne i Hercegovine, otvara ove nove prostore, otvara perspektive da razmišljamo, da budemo bolji ljudi, da budemo prijazniji, da budemo velikodušniji, da se razdajemo onim ljudima oko nas, ne samo našim obiteljima, ne samo našim poznatima, dapače, nego još više onim nepoznatima, ali onim bližnjima koji trebaju našu pomoć. Stoga, ako želite čuti zašto na dječjoj emisiji nema djece, ili koja je to istina našeg života na zemlji, koja je to prava istina našeg života na zemlji, ili kako je to probuditi se jedno jutro, otvoriti ormar i pronaći u njemu cipele iz pakla, ostanite sljedećih 50 minuta na radio valovima vašeg omiljenog radija. Prisjetimo se na trenutak i nedavnog praznika državnog u Republici Hrvatskoj, Dana domovinske zahvalnosti. Prisjetimo se svih naših branitelja u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, koji su dali svoje živote, koji su dali svoje zdravlje za slobodu napaćenog hrvatskog naroda. Ne zaboravimo nikada, dragi moji slušatelji, dragi prijatelji, da je sve što smo ikada dobro napravili kao narod, napravili smo to zajedno. I zbog toga što više treba cijeniti žrtvu svih naših ljudi, žrtvu svih naših branitelja, žrtvu njihovih roditelja, njihove djece, žrtvu udovica, žrtvu svih onih malih i velikih ljudi hrvatskih koji su dali veliki doprinos slobodi čovjeka, slobodi domovine. Stoga, iako u dvije države, mali a veliki hrvatski narod je jedan i jedinstven i nikada to ne smijemo zaboraviti, nikada to ne smijemo smetnuti s uma.
Također, prije nekoliko dana proslavili smo i blagdan Velike Gospe, odnosno blagdan svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije na nebu. Vesele nas jako, jako puna Gospina svetišta. Vesele nas i to na taj način izraženo zajedništvo i hrvatskog naroda međusobno i hrvatskog naroda sa svojom majkom i hrvatskog naroda sa svojim Bogom koji je na nebesima. I zbog toga ta puna svetišta Gospina bude nadu u jedno bolje sutra, bude nadu u ponovno rođenje vjere hrvatskoga naroda koja je dosta, dosta oštećena 50-cima godina komunističke vlasti, 10-cima godina tortura i raznih pritisaka na vjeru hrvatskoga čovjeka, katoličkog puka. Pa neka nam te godine teškoća budu ne povijesno opterećenje, nego prilika da iz njih nađemo put, da pronađemo izlaz, da uz našega Boga budemo to jači, to snažni, da se katolička vjera pronosi, jer ona je jedina prava, ona je jedina liječi, ona je jedini zalog budućnosti ovoga naroda. Tvoja svetost sve nadvisuje, tvoja ljepota oduzima dah, tvoj dodir sve umiruje, slavim te Isuse, slavim te. Tvoja riječ zauvijek ostaje, zemlja i nebo proći će, a tvoja ljubav vječna je, slavim te Isuse, slavim te. Ostaje zemlja i nebo proći će, a tvoja ljubav vječna je, slavim te Isuse, slavim te. Dušo moja pjevaj što je u meni, nek moj ime slavi, ne zaboravljaj, tko ti čini djela puna ljubavi.
Tata, zašto su na dječjoj misi sami starci, a gotovo uopće nema djece? Pitala me iskreno ove nedjelje moja najmlađa kćer. Rekao sam joj da ćemo o tome razgovarati kasnije, ali zapravo nisam znao kako djetetu jednostavno objasniti što se dogodilo s nama kršćanima u globaliziranom tehnokratskom svijetu, zašto nam je vjera strahovito omlačila i zašto više od polovice deklariranih katolika u Hrvatskoj, znanstveno statistički obrađeno, ne vjeruje da je Isus Krist pravi Bog i pravi čovjek koji je donio radosnu vijest da smo ljubljena djeca očeva. Ponosna kršćanska vjera, zahvaljujući koje se narod održao jedinstvenim cijelo tisućljeće pod različitim tuđinskim vlastima koje su imale samo jedan cilj, podijeliti ga i vladati nad njim, svela nam se na paradnu obrednu tradiciju s dva odlaska godišnje na misu i ispovjed. 2000 godina dobri je pastir ostavljao 99 ovaca u toru i odlazio tražiti onu jednu izgubljenu. No u ovom 21. stoljeću silno je erumpirao vulkan paradoksa i sve se okrenulo na glavačke. Između ostalih nevjerojatnosti, prisilili smo Isusa da danas ostavlja jedinu ovcu sigurnu u toru i odlazi tražiti nas 99 izgubljenih. U svojoj pripovijesti Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, Ivana Brlić-Mažuranić je napisala i ove retke. Tamo je jedan gospodar kosio sjeno i imao mnogo težaka. Hlapić priđe gospodaru i upita ga: trebate li dobrih težaka? Gospodar se začudi jer su Hlapić i Gita bili tako maleni i šareni jer su imali papigu i psa. A zašto ste vi dobri težaci? Upita ih gospodar. Zato jer ne znamo ništa, a rado bismo sve naučili, odgovorio je Hlapić. Oduševljava me jednostavnost malenih. Prići komu i iskreno priznati svoju nemoć, neznanje, ali iskazati volju za učenjem, kajanjem, ispravljanjem pogrešaka. Koliko sam puta bio rastrgan u skrivanju vlastitog neznanja i pogrešaka, praveći se poput pauna važnim pred drugima za koje sam iz budalaste zablude bio uvjeren da obavezno o meni moraju misliti sve najbolje, jer ću odatle, održavajući njihovo poštovanje, crpiti smisao života. Otkada mogu reći da sam pogriješio, ali da ću odmah popraviti, da nešto ne znam, ali da ću odmah naučiti, da nisam savršen, ali ću se bolje potruditi. Dakle, otkada sam slobodniji od sebe, samoga i mišljenja drugih, od tada primjećujem promjene na ljudima kojima sam učinio krivo. Oni mi sada znaju reći: pa kako da se sad naljutim na tebe kad priznaješ i ispravljaš? I odjednom se silnice relaksiraju, neprijateljstva nestaju i po tko zna koji put Isusova se božanska logika oživotvoruje. Istina će nas osloboditi, ozdraviti odnose, zacijeliti rane. Istina dakle nije samo moralna kategorija vezana uz čvrste vrline ili religiozne vrednote nekog čovjeka, osobito kršćanina, nego pravi ključ za zdrav život pojedinaca i društva u cjelini. Tako sam i ja 30 godina lutao pustinjom unutarnjeg nemira, sve dok nisam shvatio da mi ništa ne može krivica koju sam priznao, grijeh kojeg sam okajao, uvreda koju sam oprostio, strah kojeg sam prezreo. Kad se čovjek konačno prigne k jedinoj istini, odjednom ne mora više niti puno govoriti. Njegovo življenje i djelatna vjera postaju čvrsti, nijemi svjedoci. I ta sila svjetlom ljubavi svjedoči, pokazuje svakome radost koju donose Kristove raširene ruke. Biva toplo srce koje je utočište svima, ako samo zakucaju na njegova vrata. Thank you.
kad te Isus dotakne, sve se mijenja, dijete postaneš, gledaš svijet drugim očima, u tom tajna života počiva. Vodi me u nebo ljubavi, da letim kao ptica slobodno. Vodi me u nebo gdje si ti i sakri me u zagrljaju svoj. Zagrljaju svoj. Kada život proleti, a moja duša tebi odleti, vidjet ću te pravim očima. Sam rođeni hedonist, sam sebi najveći problem. No prijateljevanje s Bogom me uspješno spašava od mene samog. Kad me prezruji s podcjenjivanjem pitaju kako to da u 21. stoljeću još uvijek vjerujem u nekakvog nevidljivog Boga i mitove iz prošlosti, mogu se samo nasmiješiti. Odgovaram protupitanjem: a što ako je sve to istina, prijatelju? Odgajati valja s ljubavlju oca i majke prema malenom djetetu. Može dijete misliti da utičnica nije opasna i gurati predmete u nju. Može maleno janje misliti da je sigurno u velikoj šumi. Ili štene da je baš zabavno skakutati po cesti između jurećih automobila. Konačno, može čovjek svom slobodnom voljom koja mu je dana odozgor misliti da ne postoji onaj koji jest. Jer kao što apostol Pavao u prvoj poslani Korinćanima kaže: ako mrtvi ne uskršavaju, jedimo i pijemo, jer sutra nam je umrijeti. Završen citat. Stoga, ako bi bilo točno to što mi ljudi govore, onda je sve besmisleno. Čemu onda obitelj, bogatstvo, zdravlje, sreća, prijatelji, kad sve to moramo prije ili kasnije ostaviti i umrijeti?
Zašto ići u školu? Zašto raditi? Zašto se boriti kad će i onako sve propasti? Ako je sve besmisao, onda je siromaštvo kazna, bolest katastrofa, a smrt kraj. Kad umremo i onako nestajemo, vraćamo se u prah i više nam ni traga nema. I koja je svrha onda bogatstva koje ne možemo ponijeti sa sobom u grob? Koja je svrha svih kratkotrajnih zadovoljstava kojima robujemo? Dragih ljudi koje ostavljamo na zemlji? A koja je onda svrha patnje? Ako nema Boga, onda su oni koji vjeruju da ga ima, hodali ovim svijetom kako su najbolje znali, pokušavajući živjeti pošteno i moralno u skladu s bitkom. Kad se sve zbroji, ne samo da nisu previše izgubili takvim životom, dapače, vjerom u smisao, čovjek nadilazi pogubni besmisao koji ubija čovjeka i prirodu. Još bolje, ako su vjernici u pravu, onda umirući zadobivaju novi život s Kristom uskrslim. Dakle, jaki, vjerni, uskršavaju na vječno spasenje, a slabi, to jest oholi, naivni, prevareni, na vječnu osudu. Prijatelj kaže da ne valja pretjerivati ni u čemu. Da se može otići povremeno nedjeljnom na misu, ali zašto ne pogledati i damu koja pleše oko štange u zadimljenom noćnom klubu u sitne sate. Interesantno je kako ljudi, ponizno uključujem i sebe ovdje ponekad, lako nasjedaju na laži i prijevare zla. Jer tisuće godina pisane i još daleko dulje nepisane ljudske povijesti prenosile su generacijama glas davnina kao zajedničko blago, kolektivno pamćenje čovječanstva. Ohološću zaslijepljen čovjek moderniteta kaže da nije ovca, a misli da sa svojih 20, 40, 60 ili 80 godina života može biti razumniji od akumulirane mudrosti tisuća generacija predaka. U 19. psalmu, reci 2-5, slušamo sljedeće retke. Nebesa slavu Božju kazuju, navješta svod nebeski djelo ruku njegovih. Dan danu to objavljuje, a noć noći glas predaje. Nije to riječ, a ni govor nije, nije ni glas što se može čuti, al po zemlji razliježe se jeka, riječi njihove sve do na kraj svijeta sežu. Ako bismo ponekad sa strahom ili rezignacijom ustuknuli pred sveopćim besmislom svijeta, sjetimo se riječi Gospodnje da samo duhovni silnici osvajaju kraljevstvo Božje. Stoga, prionimo još jači u Gospodina, spremni za boj vjere, sa štitom ili na njemu da dosegnemo vječnost blaženu. Neka nas sve prožima duh ustrajnošću i mirom. I sve će biti dobro.
S obzirom da je ova emisija i o obraćeničkoj duhovnosti, kao što znate, evo nekako sam najavio i na srcu mi je u svakoj emisiji imati jednog dragog gosta, odnosno gošću. Večeras je s nama žena majka kraljica Gabriela, gospođa Gabriela Šimić iz Osijeka, koja će nam pričati o svome životu prije, koja će nam pričati o svome obraćenju, o svome životu sada, kako je to od jednog slučajnog djeteta doći do šestero djece i kako je to probuditi se jednoga jutra, otvoriti svoj ormar s cipelama i naći u njemu cipele iz pakla. Pa evo, draga Gabriela, dobro ti večer, dobrodošla. Izvolim. Pa evo, prije svega hvala ti, dragi brate, što si me pozvao večeras i što misliš da je svjedočanstvo svega što je Gospodin učinio u mom životu dovoljno zanimljivo da ga pustimo na Radio Mariju Bosne i Hercegovine. Evo, velika mi je čast i radost što mogu o tome večeras govoriti. Naime, kod nas kršćana je specifična jedna situacija. Svjesni smo da govorimo o velikom tajstvu, o nečemu o čemu se zapravo ne može uopće govoriti, jer to, ta transformacija srca, to što se u čovjeku dogodi u trenutku, to se jednostavno ne može riječima opisati, a opet istovremeno mi smo pozvani upravo o tom govoriti, pozvani smo širiti tu radosnu vijest, pozvani smo iz razloga što je upravo to zapravo svima jednako dano i za sve namijenjeno, ta velika transformacija u srcu. E sad, neko bi možda pomislio da njemu i ne treba. Ono za što ja mogu sa sigurnošću reći je da je meni itekako bila potrebna. Dakle, kao što tvoj uvodni dio emisije kaže, iz beznađa u nadu, iz besmisla u smisao, iz apatije, depresije u radost života, iz sebičnosti u sebedarje, sve to na neki način Gospodin upravo tako preokrenuo u mom životu. Bila sam dugo godina sama, okrenuta sebi, dugo godina zapravo čeznula za ljubavlju, za prihvaćanjem, za afirmacijom, za neki način potvrdom društva da sam dobra i da činim dobro. Iako izvana sve skupa izgledalo prilično uspješno, ja sam bila potpuna ruševina. Jedan pater je neki dan rekao na jednoj propovjedi, kakva sam ja ruševina bio. Pa ja sam se skoro ustala usred crkve i rekla, ma ne znate vi kako sam tek ja ruševina bila. Evo, i zapravo iz tog jednog stanja duboke depresije i dubokog beznađa je mene Gospodin u trenutku izbavio. Kako se to dogodilo, ja nikad neću znati do kraja opisati. Mogu samo reći da mislim da je to bio spoj mog stidljivog da i moje potpune predaje, mog predanja Gospodinu i jednog neizmjernog očevog milosrđa, gdje sam osjetila da sam ljubljena, da zapravo mogu uživati u identitetu djeteta Božjeg, da sam ja zapravo dijete Božje koje je željeno i ljubljeno i za kojeg otac ima plan na ovoj zemlji. Znači, onog trenutka kad sam u to povjerovala, za mene je krenula jedna posve nova etapa života. Mogu reći zaista jedno novo rođenje da se dogodilo. Teško je to opisati nekome tko nije ništa slično iskusio, ali evo, ja se nadam da ću barem donekle uspjeti. Znači, ti si znao često spomenuti te čizme koje su ti dobra slika onoga što se u čovjeku zapravo dogodi. Dakle, kod mene je bilo kao u nekakvom filmu, kao u američkim filmovima. Jedno jutro sam nekako vidjela stvari, a već drugo jutro
posve drugačije. Kao da mi je Gospodin dao tu milost da sad gledam svijet i život njegovim pogledom. Pa tako i stvari koje sam odjevala i robovala kultu tijela i kultu mode, dakle suvremene, tako te stvari koje su mi bile primarne i neizmjerno važne i lijepe u jednom trenutku, u drugom su mi izgledale kao stvari iz pakla, doslovno. Pa tako uvijek spominjem te svoje čizme na koje sam se toliko vezala, bila sam tako ponosna, to su bile preskupe čizme koje sam na rate kupila, i onog trenutka kad je Gospodin dotaknuo moje srce, one su mi izgledale kao čizme iz pakla. To je bila prevelik špic, prevelika peta, preduboke nekakvi polulanci na njima. Meni je to izgledalo prestrašno već drugi dan obraćenja. I tako većina moje garderobe. Ali Bogu sam na tome zahvalna, na tom novom pogledu, kako na čizme, tako i na ostatak svijeta. I na općenito tu materijalnu laž koja nas je zarobila sve u većoj ili manjoj mjeri i koja postaje potpuno bezvrijedna kad osjetimo ljubav i milosrđe Božje. Pa evo, to je za početak otprilike što se u mom srcu događalo, a kako sam naravno nakon tog prvog, kako bi rekla, prvog vala Božje ljubavi u svom životu, kako sam htjela tog Gospodina što bolje i više upoznati, tako sam i prepoznavala polako njegovu volju za svoj život. I dan danas nastojim to činiti, samo mogu naslutiti što je on za mene sve pripremio, jer kaže se da oko nije vidjelo, ni uho čulo, ono sve što on priprema za svoje, za one koji ga ljube. Prema tome, evo tako i ja mic po mic otkrivam što Gospodin sve za mene predivno čini i priprema, pa u tom smislu nešto kolosalno, nešto vrijedno ono svakog oduševljenja je upravo moja promjena glede otvorenosti životu. Ja sam naime bila onako, ne znam gdje se smije reći, ali gotovo zakleta nerotkinja. Ja sam imala jedno dijete koje se zapravo i slučajno dogodilo i bila sam uvjerena da više nikada u životu neću rađati. Bila sam potpuno zatvorena za život i nisam mogla pomiriti otvorenost životu sa karijerom i svim onime što je mene u tom trenutku zanimalo i što sam mislila da me puni i da me hrani. Prema tome, od te silne zatvorenosti životu ja nisam zapravo mogla ni ostvariti zdravi ili bilo kakav odnos sa mužem. Nakon što sam upoznala Božju ljubav, nakon što sam imala taj susret sa Ocem nebeskim, nakon jedne ispovjedi, nakon jednog pogleda na raspelo u svojoj dnevnoj sobi, tako je to konkretno izgledalo, ja sam otkrila da Gospodin zapravo za mene nešto sasvim drugo planira. I počela sam čitati Sveto pismo intenzivnije i zadržala se u jednom trenutku na Izaji 54. Zadržala se do te razine da mi je danas ugravirana na vjenčani prsten. Dakle, evo, ako budu slušatelji možda htjeli pročitati, i to je Božje obećanje svima nama i predivno je. Između ostalog, ja ću reći što je mene najviše nekako kod tog Izaje dotaknulo, a to je kliči nerotkinjo, burom raščupana povikuj od radosti, jer ćeš više djece imat nego li udana, na pravdi ćeš biti zasnovana. Ne boj se, nemaš se čega sramiti, nemaš se više zbog čega crvenjeti, zaboravit ćeš ruglo udovištva svoga, kaže Jahve koji ti se smilovao. Pa kaže u jednom trenutku, i svi će ti sinovi Jahvini biti učenici, i velika će sreća biti djece tvoje, kaže Jahve koji ti se smilovao. U tom trenutku kada sam se ja raspadala od ljepote na tu Božju riječ, ja sam imala samo jednog sina koji je imao 14 godina. Iz te perspektive potpuno taj tekst
meni neprilagođen. Znači, kako je moguće da te dotakne tekst, da ćeš imati ne znam koliko sinova i da ćeš biti udana i da će Gospodin sve okrenuti na dobro. Ali vrlo brzo i vrlo konkretno se to u mom životu počelo događati. Meni je Gospodin naime poslao muža s kojim danas živim u braku, svetom braku, koji je veliki stup i radost i koji je zapravo glava naše obitelji, uz kojega je tako lako podizati djecu koju nam Gospodin šalje, a evo, Bogu hvala, šesto je na putu. Prema tome, što reći osim da tko nije iskusio, teško može uopće pojmiti što se tu zapravo događa, ali sve potičem da čeznu za tim iskustvom, jer to iskustvo je transformativno, ali toliko moćno i dobro i toliko za čovjeka blagotvorno da to uopće se ne može riječima opisati. Znači, ja živim, koliko god teško bilo, da se razumijemo, ne umiremo mi svaki dan od romantike i ljepote, tu ima velikih muka, djeca se traže svoje, to su male razlika po godinu dana, mi smo već u godinama i suprug i ja, i tu bude svakojakih dnevnih borbi i suza i svega, ali mi Gospodinu služimo, mi smo se za Boga odlučili i Bog nam daje snagu. I to je, evo, plače mi se od radosti, hormona i svega pomiješanog. Evo, zaista, svima topla preporuka, samo otvoriti srce Gospodinu. I sve će se dogoditi neslučajno dobro za naše živote. Paralelno sa tim rađanjem, otvaranjem života, u mom srcu je isto tako silna želja se na neki način budila da slavim Gospodina, i to baš konkretno u pjesmi, da ga slavim, da pristupim nekom slavljeničkom timu ili bendu ili zboru crkvenom koji onako baš srcem slavi Boga, jer nisam znala kako mu drugačije pokazati koliko sam radosna zbog svega što je učinio za mene i moj život i koliko sam mu zahvalna, i mislila sam da je to najmanje što mogu, a s druge strane mogla sam to uvijek pomiriti s obiteljskim obvezama, jer su obično susreti naveče ili sveta misa naveče, pa su djeca već pred spavanje i suprug je jako uviđavan i tako da on tu uskoči i bude sa djecom i razumijeva moju potrebu, jer i sam ima potrebu evangelizirati, tako da kad ja nisam kod kuće, on je i obrnuto, ali kad nismo kod kuće, obično smo u crkvi i oko crkve. Ono što hoću reći, to je posebna jedna radost slavljenja. Znači, isto kad čovjek otkrije svoj talent i onda osjeća da je pozvan Bogu tim talentom služiti, pa to zaista ono je srce potpuno onako napunjeno, nahranjeno. Ja puno više dobivam tim služenjem u zboru ili u zajednici u kojoj pijam u slavljeničkom timu, nego što ja gubim vremena ili gubim zato što moram ići na probe. To je takva radost, to je zaista je pjesma dvostruka molitva i zajedništvo koje se na neki način širi i ljudi koji su istinski svjedoci, sveti mladi ljudi koji su se opredijelili za Isusa i s kojima onda imam čast boraviti u takvom društvu, to je sve nešto što nas silno hrani, zbog čega zapravo na taj način ja punim svoje baterije, da imam za ovu moju svakodnevicu žustru snage. Prema tome, smatram da je to izuzetno važno i da je velika zamka kod nas mama jednostavno u tom služenju u obitelji se previše zatvoriti u kuću i ne izaći nigdje nikad. Sama sam u tom bila, evo, nakon zapravo 6 godina rađanja intenzivnog, tek sam sad počela, malo onako promolila nos i počela služiti u crkvi. Ali zapravo mislim da trebamo što prije izaći u zajedništvo, ukoliko je to naravno
sa našim muževima i dobro iskomunicirano, ukoliko oni nemaju ništa protiv, ukoliko imam obitelj, zbog toga ne trpi. Prema tome, i to isto svima toplo preporučujem, možemo samo puno više dobiti nego što gubimo u takvoj vrsti služenja. I posebno pjesma oplemenjuje i nagovore i kateheze i općenito bilo kakvu vrstu propovjedi u crkvi. Istinska pjesma srca Gospodinu zaista to dovodi onda sve skupa na jednu još višu razinu. Evo, tu sam se pronašla i to mi je sasvim dovoljno. Sad Gospodin je opet poslao novo dijete, ne znam u kojem smjeru će ta moja želja za pjesmom i slavljenjem sad ići, ali rekla sam dokle god budem u jednom komadu, idem i pjevam i slavim Boga. Pozdrav svima, hvala vam lijepo na vašem vremenu što ste poslušali što je Gospodin učinio za mene, i evo nadam se da isto čini i za vas i da ćete i vi biti u prilici isto tako posvjedočiti javno, glasno i radosno da je Bog živ i da mijenja naše živote. Amen. Pozdrav svima, Božji blagoslov. Poštovani slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, bila je ovo emisija Da progledam Gospodine. Toplo vas i srdečno pozdravljam, urednik i voditelj Krešimir Stjepan Pećar. Jer on velika djela za nas učini i od smrti nas oslobodi. O, dođite s hvalama pred Gospoda i u dvore mu sa pjesmama, jer on velika djela za nas učini i od smrti nas oslobodi. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. S hvalama pred Gospoda i u dvore mu sa pjesmama, jer on velika djela za nas učini i od smrti nas oslobodi. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog kralj nad zemljom
cijel, naš je mokra zlatako i na čitavi zemljivaca. Naš je mokra zlatako i na čitavi zemljivaca. Naš je mokra.